Janja je jedna od najvećih povratničkih zajednica u manjem BH entitetu, te u mnogim svojim segmentima predstavlja primjer održivog povratka. Sam povratak kao povratak, želja, prvenstveno želja za povratkom, je stvorila jednu vrstu velikog entuzijazma. I recimo, Janja je u tom periodu od 2000-te, ajde, neki početak povrata, pa negdje do svoje 2007. i 2008. doživjela takvu ekspanziju, tako da je ovdje sve vrvilo od recimo, od izgradnje, od oranja, to je sve bilo zapuštano. Tako da je recimo, te prve godine povratka je bilo tako lijepo, interesantno na neki način ovdje u Janji. Posljednjih godina u ovom povratničkom mjestu kod Bijeljine sve se više ljudi odlučuje za pokretanje vlastitog biznisa. Vratio sam se sam, porodica je ostala i dalje tamo u Lukavcu. Ja sam pomalo počeo raditi ovdje, dolazio vikendom kad sam bio slobodan. Počeo, nakon toga vidio sam da može da se radi, tako da smo i riješio da počnem sam pomalo. Zanimljive priče o vrijednim povratnicima Janje gledajte u petak od 18 sati u programu Radio Televizije Tuzlanskog kantona.